Ja nisam bio u proizvodnji cjepiva nikada. Ja nisam bio u proizvodnji cjepiva nikada. Što vi mislite onda danas o ovim cjepivima protiv gripe? Prvo moram reći da ja protiv cijepljenja nemam ništa. Mi smo u režimu i onako cijepljenja od rođenja, neposredno od rođenja pa do smrti. Svo troje liječnika ovdje će potvrditi da mi praktički od samog rođenja pa do smrti imamo u jednoj frakciji naše krvne plazme specifična protutijela. I tih specifičnih protutijela imate na desetine tisuća različitih specifičnosti. To taj jedan režim cijepljenja do same smrti održava integritet našeg organizma. Međutim, u tom režimu cijepljenja koje smo mi podvrgnuti, mi ne vidimo nikakve nuspojave, ne vidimo nikakve poteškoće. To se dešava bez ikakvih vanjskih manifestacija. Dešavaju se neprestani boosteri. To je ono što se u vakcinaciji zove da se te doze ponavljaju. Zato što ta protutijela imate uvijek. To se mora obnavljati. Prema tome, to održava naš integritet i ja ne mogu nikako biti protiv cijepljenja. Doktore Sladoljev, čujem da su kod vas doma svi da ih je pokosila gripa, a vi zdravi kod ren. Tako je. Kako? Jednostavno. On se cijepio. Prvo zato što obrana od gripe ne počiva na imunološkom sustavu. Počiva na obrani. Ali koja kreće od jednog primordijalnog sustava koja je takozvana celularna obrana. Ako imate taj sustav zdrav, a zdrav je onda ako ga se propisno informira određenim propisnim signalima, onda nećete oboliti. Vi uzimate nešto? Naravno. Što? Prirodni interferon. Prirodni interferon. Moja žena bolesna 14 dana od gripe, ja legnem s njom u krevet, ništa mi nije. Moj sin bolestan, ne može, sad bi trebao ići u Lisinski, neće moći ići. Ja ništa, ja popijem samo tablete, on nema je kod sebe i ja sam... Zašto njima ne date prirodni interferon? To je malo složenije, ne bi mogao sad ući tačno, ne bi mogu detalje ući. Pravimo ono najnačelnije jer dosta je kompleksno. Dosta je kompleksna stvar. Znači, spot. Samo cjepivo se sastoji jednog konformulanta koji sadrži adjuvans. Adjuvans ima zapravo tu važnost, tu svrhu da prolongira djelovanje imunoprovokatora. Sam po sebi ne bi bio opasan da se takva jedna imunološka prolongirana provokacija ne unese u sam organizam, u samo međusobno. Polazim od toga da čovjek treba prvenstveno govoriti istinu i govoriti provjerene stvari. Kao prvo, nisu sva cjepiva adjuvantirana. Prema tome, izjaviti generalno da su sva cjepiva sadrže adjuvans, to je prva netočnost. Možete reći koja to? Da, ja vam mogu reći. Recimo 601, gospodine doktore, ne sadrži adjuvans. Ne sadrži adjuvans. Recimo MPR ne sadrži adjuvans. Se sigurni? Da, sigurno. Ja ću objasniti to. Čemu BCG, je to adjuvans. Ne, to ne možete objasniti mi objasniti, kasnije. Ono što jednostavno nije točno. BCG sadrži, gospodine doktore, adjuvans. Prema tome, pođimo od točnih činjenica. Zatim, ako govorimo da tetanus ne potiče kolektivni imunitet, to je posve točno. Za hepatitis B to je samo djelomično točno. A za hripavac to je posve netočno. Kao i za svake druge bolesti koje se prenose kapljičnim i respiratornim putem. Prema tome, za početak, da ustanovimo što je točno. A sada što... Evo, mi večeras raspravljamo. I ovo nije jedna takva prilika kada ja imam, dakle, mogućnost razgovarati s kolegama koji drugačije misle od mene. I meni se da pače čini, moje osobno mišljenje je tako, možda je potpuno krivo, da mediji daju puno, ja bih rekao čak i previše prostora ljudima koji se suprotstavljaju cijepljenju, odnosno koji iznose činjenice koje najčešće ipak nisu, odnosno ne najčešće, nisu provjerene, budimo mi realni. Recimo, počevši od ovoga podatka da su zarazne bolesti reducirane prije uvođenja cijepljenja. Inzistirajmo na točnosti. A incidencija tuberkuloze je počela padati. Ona nije pala zbog uvođenja cijepljenja. To mi svi znamo, koji smo odgovorni stručnjaci. Naglašavam stručnjaci. Ako ste doktor medicine, ne mora značiti da ste stručnjak u određenom području, iako se usudite to komentirati. No, međutim, to nikako ne možete reći, recimo, za ospice. Isto tako to ne možete reći ni za jednu, zapravo, kapljično prenosivu infekciju. Vi to možete reći, recimo, za hepatitis A. Povećanje životnog standarda, povećanje higijenskog standarda,
je uzrokovalo nestankom hepatitisa iz naše populacije. Mi nikada nismo cijepili protiv hepatitisa. Prema tome, ako ste odgovoran, ako ste informiran, onda morate reći da su neke zarazne bolesti doista iz populacije nestale, zahvaljujući činjenici da živimo bolje. Ali neke nisu nestale, zahvaljujući činjenici da živimo bolje. Primjer za to su ospice, primjer za to je mumps, primjer za to je rubeola, primjer za to je hripavac, primjer za to je difterija. Ja mislim da ovaj primjer koji je netom prije iznio primarius Richter sasvim jasno govori što će se dogoditi kada se prestane cijepiti protiv difterije. Mislite, raspad Sovjetskog saveza je prestanak cijepljenja? Da, u ostalom ovo dio. Ja samo bih se kratko vratio na ovu istinitost podataka, pa bih uputio doktora Tešovića da nabavi udžbenik za studente medicine iz 1959. godine. Jedan od koautora, ima ih 10, je Emil Hinko, koji je inače prvi proveo cijepljenje protiv poliomijelitisa. Pa će naći da na 1000+ stranica propitivanja pada, incidencije i smrtnosti od zaraznih bolesti se cijepiva spominju na 2-3 mjesta. Gospodine Teševiću, hoćete li odgovoriti? 1961. godine, dakle to je 2 godine nakon 1959. godine, uvedeno je masovno cijepljenje protiv poliomijelitisa. I to je uvedeno najprije u bivšem Sovjetskom savezu, a onda je postupno uvedeno i u drugim zemljama. Prije toga su Amerikanci počeli cijepiti sa inaktiviranim poliocijepivom. Nakon toga dolazi do značajnog pada u incidenciji poliomijelitisa i zapravo je to glavni razlog zbog kojega u Hrvatskoj poliomijelitisa nema od 1989. godine. Ono što treba reći, dakle, da se tada koristilo cjepivo koje je bilo bazirano na živom atenuiranom soju, koje je povremeno imalo jednu tešku nuspojavu, to je postvakcinalni paralitički poliomijelitis. To je bio razlog da se to cjepivo potpuno povuče iz upotrebe. I cjepivo protiv poliomijelitisa bazirano na živom atenuiranom soju se ne koristi. Prema tome, ja se sigurno neću referirati na udžbenik iz 1959. Ja sam se rodio 1965. i mislim da svaki odgovoran profesionalac treba biti up to date i da se treba referirati na najnoviju literaturu, a ne na literaturu iz 1959. ako se bavimo medicinom, a ne povješću. Ako se bavimo medicinom, oni se također referiraju na pad zaraznih bolesti od kraja 19. stoljeća. Dobro. I oni u tome ne prepoznaju 59. godine da su u tome uzrok cijepio, a pad je u 90%. Kako biste zamijenili? Ispričavam se, samo jedna intervencija. Najveće epidemije poliomijelitisa, kada već raspravljamo o poliomijelitisu, nisu se dogodile krajem 19. stoljeća, ja sada raspravljam o poliomijelitisu, nego su se događale upravo 50. i 60. godina. Najveća američka epidemija bila je 1955. a najveća hrvatska 1961. godine. Kako biste zamijenili iglu? Jednostavno. A kako stičemo prirodni imunitet, kako sam malo prije opisao? Pa stičemo ga preko sluznica. Pa koža postoji upravo zbog toga da spriječi ono što mi nasilno radimo iglom. Dobar. Koža tu postoji, najveći organ. Znači oralno cijepljenje? Na bilo koji način koji može imunološka informacija ući na sluznice. Znači u respiratorni trakt, u probavni trakt, na bilo koji drugi način. Vi se bavite proizvodnjom cijepiva, koliko smo daleko od toga da možemo sva cijepiva na taj način primati? Pa postoje razvijena dva cijepiva koje sam ja čak uzimao i ja sam ih čak preporučio. Imao sam velikih problema, znači nakon rata, loši uvjeti i tako dalje. Bio sam čak 4 puta, sam ležao u zaraznoj bolnici od sepse urinarne, imao sam Escherichia coli, na sve žive moguće antibiotike nisam reagirao i onda sam pokušao napraviti čak, kako da kažem, jedno autologno cijepivo. Tada sam saznao da se proizvodi i oralno cijepivo na Escherichia coli i nakon toga ja više nikad nisam imao problema s Escherichijom. Prema tome, imunitet kod ovih kroničnih, dugotrajnih bolesti za koje zapravo se jako muče u zaraznoj bolnici i svuda, postoji cijepivo. I ja ga preporučujem. Ja bih samo sekundu se nadovezala. Znači, u Americi je situacija sasvim drukčija. Dakle, budi se veliki pokret protiv cijepljenja. Predsjednik Trump je upravo na temelju jedne od takvih svojih izjava, a to je da će podržati dakle ukidanje i krenut prema ukidanju obveze cijepljenja i dobio dio glasača i može i zbog toga. Nema obveznog cijepljenja u Americi. Treba insistirati na točnosti. U Americi ne postoji obveznog cijepljenja. Dobro. U Americi. To je preporikomendit.
childhood immunization, znači preporučena ovaj schema cijepljenja. Da konstatiramo da ni u jednom pedijatrijskom cijepivu nema skvalena. Pa nema više. Nego ga nije nikada ni bilo. Ja sam 2009. godine trebao završiti u zatvor. Ni u jednom pedijatrijskom cijepivu nije nikada bilo skvalena. Skvalen se koristio kao adjuvantirano, odnosno u adjuvantiranom cijepivu za starije osobe protiv influence. Dobro, Tešović, nije točno. Koristili su ga u Zaljevskom ratu, 90. godina. Svi Amerikanci su dobili to cijepivo. U Zaljevskom ratu nisu učestvovala djeca, koliko ja znam, nego profesionalni. Htjeli su me staviti u zatvor zato što dolazim sa neprovjerenim uzbunjivačkim informacijama među stanovništva. Dvije godine nakon toga su se estradne zvijezde cijelog svijeta poljevale da ukažu. Dobro, mislite li da imate dokaz da su te dvije stvari povezane? Znate šta ću vam reći? Ne da dokazi, ma dokazi su vam ono ko voda ribi, baš što se toga tiče. Pa odakle, imate statistike. Gregor Mendel, prije 170 godina, izbini statistika, zaključuje o zakonima nasljeđivanja. Zaključuje da postoje geni, zaključuje da postoje aleli, znači geni ovaj, žene, geni muškarca. I o to zaključuje prije 170 godina izbini statistika. A ovdje imate statistika u toj imuni bolesti i cijela medicina se čudi. Odakle su? Pa nisu s Marsa. Niste mi odgovorili na pitanje, pitanje ću postaviti vama. Mislim da doktore pomiješali dva ključno različita neurološka simptoma, a to je ALS i GBS, dakle amiotrofičnu lateralnu sklerozu i Guillain-Barré sindrom. Da. Dakle, ali ALS se nikada nije povezivao sa pandemijskim cijepom protiv influenza. Da, to su bitno različite. Regulatorna agencija Velike Britanije, pročitajte regulatorna, što je rekla ja se bavim vakcinologijom na dnevnoj bazi. Halmed Britanije to rekao. Doktor Sladoljev, ajde, vi kažete neki su vjerojatno, a neki su sindromi epileptički, neurološki, sigurno povezani. Sad mi recite koji su to sigurno. Da ja ne bi onda cijepio pa pogrešio. Rekao bi sigurno za autizam, autizam, tako je, obzirom na podatke koje imamo iz Amiš. Ne, to je dokazano da nije i dokazano da je Wakefield falsificirao svoje podatke. Vi imate zemlje koje nemaju obvezne kalendare. Jedan briljantan primjer za to je recimo Izrael, koji ni za jedan antigen u svom kalendaru nema cijepni obuhvat manji od 95%. Znači, tamo se zna da jedna ograničena populacija ortodoksnih, zapravo ultraortodoksnih židova ne cijepi svoju djecu, njih nitko ne dira, a ostali se svi cijepe i od toga se ne pravi nikakva fama. Antivakcinalni pokret uopće ne postoji. Zdeklarirana je sloboda izbora. Takvih primjera vam mogu nabrojati kogo god hoćete. A cijepe se i beduini u Izraelu, ne samo židovi. Ne samo židovi, nego i beduini. Svi se cijepe. Kako biste vi voljeli da ja bih rekao da nije važno kakve je boje mačka, bitno je da lovi miše. Kako biste vi htjeli urediti sustav? Jedna rečenica na samom kraju. Sustav čega? Cijepljenja. Apsolutnim povlačenjem cjepiva u igri iz upotrebe. Dobre. I to momentalno. Svih? Svih. Kako biste komentirali činjenicu da je prije uvođenja cijepljenja, evo s doktorom Kožulom sam to prokomentirao nešto ranije, prije uvođenja cijepljenja od ospica oboljevalo 9 od 10 ljudi do svoje 20. godine života? Prije uvođenja cijepljenja, može biti da je, ja te podatke nemam. Sada mi imamo uvođenje cijepljiva i sada imamo jednu dogmu, jednu mistiku kako su, zahvaljujući cijepivima, iskorijenjene zarazne bolesti. To uopće nije točno. I smrtno sad nije. Je li ovo istina? Da su većina tih bolesti protiv kojih se danas cijepimo, da je iskorijenjena prije uvođenja cijepiva? To je, ja mislim da kolega malo slobodno interpretira neke stvari, a to mi se baš ne sviđa. Nije baš takva priča. Apsolutno. Znači, onako... Imate li dokaze neke za takve tvrdnje? Dokaz je čisti epidemiološki, a teoretski i mehanizmi kako cijepiva to mogu uzrokovati, to sam objasnio na nekoliko puta, poslao se eminentnim profesorima, niko nije što se tiče teorijske rasprave, niko nije ono što ja tvrdim, nije demantirao. Nitko nije demantirao. Pa znači, kolegi, postavljam pitanje drito. Evo, gdje ste to objavili, kolega, da vas čitam kao autora? Gdje sam to objavio? Da. Čujte, objavio sam u obliku, recimo, o tome sam govorio u Europskom parlamentu dva puta, govorio sam na nekoliko simpozija. To je čista teoretska rasprava, ja to mogu objaviti, ne moram objaviti. Ali kolegijus, ja tražim referencu, da čujem vašu referencu. Što je vaša... Referencije su statistike, vi morate znati kao liječnik. Pa nemojte tako, pa to se tako u krugu ne razgovara.
Ovo što mi danas imamo, danas mi uspijamo cijepljenjem riješiti jednu stvar, da djeca ne umiru od bolesti koje izazivale, bolesti protiv kojih cijepimo. Ma niste imali uopće, niste uopće imali umiranja više. Govorite stvar koja nema veze sa epidemijom u Hrvatskoj, sad situaciju u kojoj se mi trenutno nalazimo. Mi smo bili u situaciji da morbila nismo imali praktično. Danas je opasnost da ih imamo. Ali ne zbog toga što cijepimo, kolega. Nego zbog toga što smo prestali cijepiti i poštivati cijepljenje stvari. Ali ja ću vas nešto drugo pitati, kolega. Može jedno pitanje, Drito? Može. Možda isto ovako, vama. Ste cijepili svoju djecu? Odgovorite na to pitanje, daj li? Jesam, nažalost, ali o tome ništa nisam znao. Ja sam cijepio i sva moja djeca pate od alergije od astme. Isto kao i ja. A niko u mojoj obitelji, po svojti, po ničemu, nikad nikakvu imunološku bolest nije imao, nikakvu alergiju. Ma niko, od tetki, vragova, djeda, baba, svojte, niko. Mi svoji svi smo bolesni. Mi svi imamo alergije. Mi nemamo. Evo, cijepljena su moja djeca, isto ma nemamo alergije. Ma imate sreću, ma da nemam ni ja tih problema. Svake godine sam dva puta završao u hiper pomoći. Najbolje na svom vlastitom primjeru. Doktore, ja bih volio znati, postoje li znanstveni dokazi koji povezuju cijepljenje i autoimune bolesti? Imate epidemiološke statistike. Postoji li rad koji je objavljen bilo gdje, koji će nam direktno povezati cijepljenje i ovo što vi govorite? Može, ima, kako da ne ovako... De, gdje, samo recite referencu, da vidim koliko je... Može, ja ću vam iščitati, sad ću vam pričekati jednu sekundu. Ajde, može kolegi, sajmo. Sad ću vam pročitati, hoće kako se zove, Mislim, meni je drago što ćete saslušati mislim, ja vas slušam, zašto slušam? Uopće neće niti da slušaju. Pričajte, ali znam da nije točno baš sve. Sad ću vam reći ovako, to vam je 2015. godine, dobre. Imate The History of the Global Vaccination Program. Dobro. U 1000 znanstvenih istraživanja koje znači su sa revizijama, znači od 1915. do 2015. godine. Znači to vam je stavljeno na internet, kako bih rekao, tu se ispoljava veliki humanizam autora koji su napravili da svako može besplatno, ne mora plaćati, da može doći do podataka. Besplatno može objaviti, možemo staviti na internet. Ja govorim o časopisu koji je u okviru onoga što nama treba, na primjer. Kampanja trebala bi biti podržana znanstvenim činjenicama. Djeca ne bi smjela biti subjekt postupaka koji nisu utemeljeni na jasnim znanstvenim principima, a u stvari su potencijalno opasni. To je zaključak. Potencijalno opasan, ali da to ne stoji nigdje. Svaki lijek je potencijalno opasan, kolega. Svaki lijek koji dajemo čovjeku. Mi govorimo o protokolu cijepljenja. Pa nemojte pričati gluposti. U preventivnom smislu. Ovo je, mislim, ići ovako. Ne možete preventirati bolesti sa rizicima da dobijete autoimune bolesti. Autoimune bolesti sigurno nisu posljedica cijepljenja. Nego... Doktore Sladoljev, hvala vam lijepo. Još koje pitanje samo vama, doktore Kožu, pa ćemo pustiti dati priliku i našim gledateljima da nam se jave na onaj već poznati broj 031-400-022. Vaš komentar nekako na sve ovo, ušli ste malo u razgovora. Ušao sam u razgovor, morao sam ući u razgovor, jer mislim ovo slušati nedokazano ovako, ići sa informacijom, a nuditi sebe kao autoriteta, mislim da se tu igramo. I to jako. Koliko je po vama opasno zapravo cijepljenje, ovo obavezno cijepljenje u Hrvatskoj, prepustiti u konačnici volji roditelja? Opasno je zato što ona ima dvije svoje komponente. Ono individualno koje mi dijete ugrožavamo, samo koje ne može donijeti odluku. A s druge strane, opasno je ugrožavamo taj kolektivni imunitet koji štiti populaciju. Znači, ona koja se ne može cijepiti zbog razloga koje smo malo prije rekli. Tu je opasna stvar. Tu je bez daljnjega i tu se ne smijemo igrati apsolutno sa cijepljenim kurikulumom. Da, doktor, što znamo što je napravio, što je gdje objavio, koja je težina časopisa gdje je objavio, koji je tvoja jačina rada, tu, zato sam ja postao pitanje, to nisam, i internet sigurno nije jačina rada. Svaki od naših radova koji su objavljeni u bilo kojem časopisu, svjetskom, public health ili bilo gdje dalje, ima svoju stranicu na internetu, tako da, a sam internet tu nije bog zna šta. Da, to je isto kao da Wikipediju gledamo. Wikipedija, mislim da je možda teža nego ovo.
mene zasmeta onaj vaš prethodnik, onaj Pametnjaković, onaj doktor koji se poziva na neke reference. Pa nije ni jednu referencu rekao. To ja mislim da je to ovako jedan provokator. Ja ga tako nekako doživljavam. On je trebao konkretno reći to i to. Ono što mulja stalno vrti istu stvar. Šta sam htio reći, zapravo gubite vrijeme na takve ljude, znate, ako je on konkretan, on bi vam rekao, to je taj i taj rad na tom i tom mjestu se nalazi, to je objavljen u značajnom časopisu i tako. E, bravo, upravo tako, koliko je snažna ta referenca što imamo. Ja vas sve prisutne lijepo pozdravljam, također pozdravljam sve one koji prate ovu konferenciju u video linkom i sve one koji će ovu konferenciju pogledati naravno. Jedan širi kontekst kada započinjem i ovako sam ga predstavio na društvenim mrežama. Uz poziv na ovo događanje. U Srbiju sam, ja dolazim iz Hrvatske, ali ja sam u Srbiju pozvan na ovu temu govoriti čak 3 puta i svaki put sam se odazvao. Ovo sam slično rekao na svom predavanju u Srbiji. Bilo bi dirljivo i moćno kada bi na ovakvom prosvjedu u Srbiji govorili svjesni i odgovorni roditelji i zdravstveni radnici Hrvatske, a u Hrvatskoj roditelji i zdravstveni radnici Srbije. Poručili bi otuđenim elitama da se nezaustavljivo mijenjamo, da smo spremni iskoračiti iz stare u svjetlost, da odbijamo sljepački služiti izmišljenim podjelama, dijeljenju po naciji i vjeri tim bljesnjivim uporištima glupana, manipulatora i nitkova. Kroz roditeljstvo smo isti, spaja nas najvrijednije briga za djecu, svu djecu. Učinimo da Hrvati brinu za srpsku, a Srbi za hrvatsku djecu. Osjećam da imamo snagu za to. Sa cijepljenjem, obaveznim cijepljenjem, počelo se početkom 19. stoljeća, još od Napoleona, kao vojna obaveza. Njemu su cijepljeni vojnici trebali za vojne pohode. Nakon Napoleona to je preuzela Pruska. Okay. Ovo je plakat sa drugog antivakcinalnog kongresa pod motom sanitacija, a ne vakcinacija, stvarna je zaštita od boginja. I pod motom doktora Bastijana iz 1872. kad kaže, a to vrijedi i danas, za medicinu bi bilo dobro kada bi se doktrine s vremena na vrijeme sagledavale u svjetlu novih činjenica. Ovo je naslovnica knjige iz 1889. godine. Cijepljenje je dokazano i beskorisno i opasno. Knjiga koja je rezultat 50-godišnjih statističkih usporedbi koristi i šteta od cjepiva. Ovo je antivakcinalni pokret Amerike iz 1902. znači prije 120 godina. Da se ne zavaravamo, teorije zavjere nastale su 100 godina ranije. Knjige koje su mi koristile, ima ih dosta, to je Genovej, to je inače standardni udžbenik za doktorante, postdiplomce i diplomce. Cellular and Molecular Immunology, tu su neke starije knjige. To su još starije knjige, vrijedi pogledati starije knjige. Držimo distancu, na 2 metra smo. Vi ste žensko, bolje bi mi bilo da sam malo bliže, ali eto, pridržavam se mjera. Takva je situacija, da. A na distanci 4 metara od mene je doktor Srećko Sladoljev, imunolog. Pa ću ja onako zdravo seljački, kao laik, jer novinar je samo most između stručnjaka i gledatelja, vas pitati, doktore, što se to događa u svijetu, što se događa u Hrvatskoj i što vi mislite o svemu ovome? Hvala vam lijepo, hvala Lidi što mi dopustila da je od probijem led. Ja bih pozdravio gledatelje Bujice. Ja bih također posebno pozdravio i predsjednika države kao i premijera države. Ja znam da njima nije lako. Ja znam da su u ovom trenutku oni prepustili dio važnih ovlasti, a također i odgovornost na stožer civilne zaštite i na policiju.
posebna molba je bila, kad smo dolazili u ovaj studij, da se sluša na puta kriznog stožera, posebno potpredsjednika i ministra policije, koji je upozorio da se zbog novog virusa, koronavirusa, koji se može manifestirati i kao gripa, kod onih naravno koji tu bolest razviju, da se ukloni u smislu smanjivanja panike sva korona scenografija. Ja posebno za ovu priliku želim pročitati citate jednog od najvećih teoretičara zavjere, a taj kaže: sva ratna propaganda, jer mi jesmo u ratu s COVID-19, svo vrištanje, laži i mržnja uvijek dolaze od ljudi koji se ne bore. Rat, a tu mislim na rat protiv COVID-19, nemojmo se zavaravati, rat je zapravo mir. Najbrži način za okončanje ovoga rata je da ovaj rat izgubimo. Ja mislim na rat u ratu. A da ne bude sve Orwell, završit ću Svetim Augustinom. Ako šutiš, tada šuti iz ljubavi. Ako govoriš, tada govori iz ljubavi. Ako opominješ, opominji iz ljubavi. Ako opraštaš, opraštaj iz ljubavi. Ovo što vidite na ovom grafikonu, to je smrtnost u Europi od 4. tjedna 2016. godine do 12. tjedna 2020. godine, znači do nedavno, do sredine veljače. Ono što vidite na ovom grafikonu, gore, na skroz gornjem redu, to je smrtnost kod djece do 4 godine. Tu vidite da nema nikakvog periodiciteta. Kada napravite srednju vrijednost umrlih, tada imate jedan pravac. Ništa se specijalno dešava. Kroz čitav period koga sam naznačio. Ako pogledamo što se dešava u drugoj skupini, a to su dječaci do puberteta, do 14. godine, nešto je malo umiranja, ali isto se ništa specijalno ne događa. Nemate nekog periodiciteta. Kad se to svede sve na... Oprostite, doktore, koji je izvor vaše statistike? Euro... Znači, relevantan je izvor. Relevantan, to je relevantan izvor. Europski, izvor, dobro. Znači, imate srednju vrijednost, opet imate jedan pravac. Ovaj graf prikazuje smrtnost kod populacije od 15 do 64 godine. Ja sam to namjerno preskočio jer ne možete uspoređivati mladića od 15 godina kao i starije ljude koji imaju 65. I došao sam onda na populaciju starijih od 65 godina. Ovdje vidite nešto, da je to potpuno drugačije. Imate periodicitet. Imate... Krivulja smrtnosti opisuje jedan pravilni val. Ta krivulja ima dolove i ta krivulja ima bregove. Dol, brijeg, dol, brijeg, dol, brijeg. Apsolutno. U Hrvatskoj vam svakog mjeseca, recimo mi smo jednom mjesec dana sad u ovoj situaciji, umre 4.500 ljudi. Koliko mi imamo do sad umrtih? 6, mislim. Jel? 6. I to je upitno jesu li umrli od korone, jel? Prema tome, nema porasta mortaliteta od korone i ona je ovaj čas trivialni problem. Čemu sve ovo onda? Čemu sve ovo onda? Samo još molim vas da objasnim broj umrlih. Dakle, već smo rekli da broj umrlih ne mora značiti da su oni umrli od koronavirusa, nego su umrli s koronavirusom. Ja?
Znate, ima jedan koji je prije 2000 godina hodao ovom zemljom i rekao da nije sve o kruhu, da nema da ima nešto što je iznad kruha. I mi smo, svi mi ljudi, nakon 2000 godina uzdizanja i posrtanja, sada kad zapravo glavinjamo, smo tu da propitamo što je on mislio kad je rekao ne živi se samo o kruhu. To je najveći ispit koji je pred nama. A stoljeće ratova sa ona dva svjetska i iza toga još stotinu ratova, to je bio samo uvod u ovo. Jer ja ću vam reći to, ja to osjećam, da sada zemljom hoda zlo. Hoda Ahriman. Glave gore, maske dolje. I dobro došli na predstavljanje naših kandidata za gradonačelnika grada Zagreba i nositelja liste za skupštinu grada Zagreba. Našeg poznatog visokog stručnjaka, velikog humanistu, doktora srca, doktora naroda, doktora razboritosti istine, gospodina Srećka Sladoljeva. Glave gore, kao poruke narodu. Kao poruke narodu. I maske dolje, kao poruka politici. Je nastala zapravo iz očere. U ovoj duhovnoj, materijalnoj, svekolikoj pustinji. Ja ne mogu doći u medij. Ja sam cenzuriran. I onda sam preko društvenih mreža objavio da je možda jedini način da tamo dospije gdje mi je mjesto po zakonu o izvještavanju da se kandidiram za gradonačelnika grada Zagreba. Znači samo jedan alat za ono što se ja u ovom društvu zalažem. Da na vidjelo dođe istina. Sada sam rekao nekoliko stvari koje su se očito ljudima svidjeli.